ne znam je li ovo neka konkretna izjava ili metaforička usporedba, tako da ne mogu to komentirati. Što se tiče samih rodnih studija, dakle, postoji čitav niz razina na koje bismo o ovoj temi mogli razgovarati. Ono što primjećujem kao bitno je to da očito u javnom prostoru postoji potreba da se više razgovara o odnosu roda i spola, međutim, mi smo jako malo čuli akademske zajednice koja daje svoj doprinos rasvjetljavanju tih pojmova. Isto kao što nismo čuli dovoljno o rodnim studijima od svih onih institucija koje su prethodno sudjelovale u ovom procesu akreditacije. Dakle, tu je i senat sveučilišta, tu je prethodno i vijeće samog fakulteta, tu je i vijeće društveno-humanističkih znanosti, tu je i sama agencija za znanost i visoko obrazovanje, tu je samo akreditacijski savjet koji će odlučivati ovim studijima na temelju očito nekih argumenata. Nitko još u javnom prostoru, osim par prijedloga kolegija, nije čuo od čega će se točno sastojati rodni studiji. O odnosu rodnih studija također mislim da je zanimljivo istaknuti, da recimo primjerice gospođa Čakardić nekada vodila ženske studije, a danas će biti voditeljica rodnih studija, pa evo ja mogu ovdje postaviti pitanje je li pojam ženskog postao drugotan u odnosu na pojam rodnoga. To je jedna polemika koja se i na načelnoj razini vodi ne samo u općoj javnosti, nego i unutar samih feminističkih krugova. A što se tiče toga kako će politika u ovom odlučiti, ja ću podsjetiti da je ministar Fuchs tokom cijelog prethodnog saborskog saziva sustavno dokidao autonomiju sveučilišta. Nažalost, prilikom izmjena nekih zakona koji se odnose na znanost i visoko obrazovanje, mnogi su ga u tome pozdravljali, ne razmišljajući o dugoročnim posljedicama takve intencije. Sada ćemo vidjeti hoće li se ministar Fuchs odlučiti da ovo politički presječe, premda je on tu samo da čuje ono što će izdati dopusnicu na temelju akreditacijskog savjeta i svih oni koji su prethodno sudjelovali, ili će se od ovog vrućeg krumpira maknuti na način da će reći da je to sad ipak u domeni autonomije sveučilišta. Ista ona autonomija koju sam ja kroz čitav prošli mandat zagovarala i dalje načelno ostajem pri zagovaranju autonomije sveučilišta u smislu toga da sveučilište određuje svoje programe, a od koje je ministar Fuchs itekako bježao i pokušavao je dokidati. Isto kao i mnogi oni koji danas govore o tome da je bitna autonomija sveučilišta kada se radi o programu koji je od njihovog interesa. Ali moram samo na načelnoj razini reći da mi ovdje govorimo o prigodničarski, o jednom studijskom programu koji će se u optimističnoj varijanti ticati 20 studenata. A čitav spektar studentskog standarda koji sam ovdje istaknula, koji se tiče većine studenata, od smještaja u studentskim domovima, novca koji oni uopće dobivaju za privatni smještaj, nisu dobili u studentskim domovima, činjenice da rade tokom studiranja ili da uopće studiraju, pa im fali poslije radni staž, i činjenice da nemaju primjereno zdravstveno osiguranje ni psihološku pomoć, nitko nije niti dotaknuo. I to pokazuje da je ovo predmet politizacije i neke ideološke rasprave, a ne briga za studije, studentska prava i studentski standard.